Čujemo se. Što ti je more da uzničeš? Da ja malo probam sada, jel? Kod mene nema signala, šta je to? Ne, nemam uopće sliku, imam samo no signal, piše mi plava je sve. To nemam, da. Evo, ja ću ti ovako pričati, tako je, poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljamo iz Đakova. Dobro, može. Hvala ti, hvala. Da, dobro. Neka rekne dom Aron.
gospodina boje neka reknu. Apostoli, učenici, gospodni. Molite za nas. Sveti Dimitrije. Molite za nas. Sveti Ireneju. Anastasio, moli za nas. Sveti Eusebije i Polione, moli za nas. Svi sveti srijemski i panonski mučenici, Sveti Lovro, moli za nas.
Sveta Katarino Aleksandriska. Blažene drinske mučenice, molite za nas. Svi sveti mučenici gospodnji, molite za nas. Sveti Benedikte, Cirile i Metode, molite za nas. Sveti Franjo, molite za nas. Sveti Antune, molite za nas. Sveta Teresio Avilska, molite za nas. Sveti Ivane Kapistranski, molite za nas. Blažena Salome, Blažena Mario Terezio Scherer, molite za nas. Blaženi Alojzije Stepinče, molite za nas. Blaženi Ivane Merče, Ivane Pavle II, molite za nas. Svi sveci i svetice Božje, molite za nas. Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljamo iz Đakova, srca Slavonije, iz katedrale Svetog Petra, koja je, možemo reći, srce Đakova. Prvostolna crkva, jutros je prepuna vjernika, pristigli iz svih župa Đakovačko-Osječke nadbiskupije na svečano euharistijsko slavlje prigodom preuzimanja službe novoga Đakovačko-Osječkoga nadbiskupa metropolita monsignora doktora Đure Hranića, dosadašnjeg pomoćnog biskupa Đakovačko-Osječke nadbiskupije i naslavnog biskupa Gaudijaba. Naime, dosadašnji Đakovačko-Osječki nadbiskup monsignor doktor Marin Srakić, sad već u miru, koji danas slavi 76. rođendan, pa mu ga od srca čestitamo, još lanije je s navršenih 75 godina života prema kanonskom pravu bio dužan ponuditi papi odreknuće od službe. On je to i učinio, a papa je odreknuće prihvatio, te ga razriješio službe nadbiskupa ove nadbiskupije. Monsignora Đuru Hranića nadbiskupom metropolitom Đakovačko-Osječkim imenovao je papa Franjo 18. travnja 2013. Dva mjeseca poslije, točnije 29. lipnja, na svetkovinu apostolskih prvaka Svetog Petra i Pavla, papa mu je u bazilici Svetog Petra darovao palij, kojeg će tijekom misnog slavlja odjenuti novi nadbiskup, a riječ je o liturgijskom znaku,
pali je vunini šal napravljen od vune janjaca i ovaca kojeg nose nadbiskupi metropoliti, a označava poseban vid zajedništva metropolita i pape. Već u 10 sati počeo je u katedrali prigodno molitveni meditativni program u raspevanom raspoloženju. Pjevali su se biblijske pohvale i skupine takozvani Halel psalama. Psalmi od broja 113 do 118, što ih je izabrani narod, svečano molio prigodom velikih blagdana. U 10.15 počeo je prvi dio ulaznog ophoda u kojem su sudjelovali najprije skupine u narodnim nošnjama, potom sestre redovnice, sjemeništarci, bogoslovi, te prezbiteri, suslavitelji, ovdje ih je oko 300. Iz nadbiskupskog doma vidjeli smo krenula je svečana procesija, predvođena križem sa svjećama iza kojeg su liturgijski poslužitelji, zbor savjetnika, članovi kapitola, biskupski izaslanici, provincijalni predstavnici redova, naši i strani biskupi, njih je ovdje oko 30, naši nadbiskupi, a tu je i kardinal Vinko Puljić, vrbosanski nadbiskup, te apostolski nunci u Republici Hrvatskoj, Alessandro Deriko. Na kraju povorke vidjet ćemo monsignora Đuru Hranića, novog đakovačko-osječkog nadbiskupa metropolita, te nadbiskupa o miru monsignora Marina Srakića. Predvođenje euharistijskog slavlja počet će đakovački-osječki nadbiskup u miru Marin, a nakon što apostolski nunci u Republici Hrvatskoj monsignor Alessandro Deriko pročita i pokaže bulu, te nakon što apostolsko pismo ili bula o imenovanju novog nadbiskupa metropolita Đure Hranića bude pročitano i na hrvatskom jeziku, te nakon što monsignor Đuro odjene pali i preuzme pastirski štab ili pastoral, te ga nadbiskup Marin odvede u pratnji požeškog biskupa monsignora Antona Škorčevića i sjemskog biskupa monsignora Đure Gašparovića do katedre đakovačko-osječkih nadbiskupa, koja na poseban način označava učiteljsku službu, te kada zajedno otpjeva se prigodna pjesma, predvođenje euharistijskog slavlja tada će preuzeti novi đakovačko-osječki nadbiskup monsignor Đuro Hranić. On je šesti po redu nasljednik biskupa Strossmayera. Spomenemo u tom kontekstu i biskupa Čirila Kosa, prethodnika nadbiskupa Marina, koji je umro baš na današnji dan prije 10 godina. Liturgijsko pjevanje zajednice predvode združeni zborovi, katedralni mješoviti zbor i zbor sestara Svetog križa iz Đakova. Vidimo povorku biskupa. Liturgijski poslužitelji su bogoslovi bogoslovnog sjemeništa u Đakovu. Ceremonijar je monsignor Luka Strgar, a liturgijski animator monsignor Ivan Ćurić, rektor bogoslovnog sjemeništa u Đakovu. Časni maestro Ivan Andrić, vicerektor đakovačkog bogoslovnog sjemeništa, a orguljaš maestro Vinko Sitarić, profesor glazbe na KBF-u u Đakovu. Monsignor Đuro Hranić rođen je 20. ožujka 1961. u Vinkovcima u obitelji sad već pokojnog Stjepana i majke Eve. Majka mu je ovdje na počasnom mjestu s rodbinom. Odrastao je u Ceriću, Župa Nuštar,
filozofsko-teološki studij, završio je na Visokoj bogoslovnoj školi u Đakovu 1986. Iste je godine zaređen za svećenika. Najprije bio župni vikar u osječkoj donjogradskoj župi preslavnog imena Marijina i tajnik Instituta za teološku kulturu laika u Osijeku. Godine 1987. odlazi na poslijediplomski studij u Rim i na papinskom sveučilištu Gregorijani 1993. postiže doktorat iz dogmatske teologije. Obranio je tezu naslova Čovjek slika Božja u učenju Ivana Pavla II. Nakon povratka imenovan je profesorom dogmatike na teologiji u Đakovu, danas KBF-u, gdje je kao nastavni docent predavao sve dosad. Bio je prefekt bogoslovnog sjemeništa u Đakovu, glavni i odgovorni urednik vjesnika Đakovačke i Srijemske biskupije, te generalni tajnik druge biskupijske sinode Đakovačke i Srijemske od 1998. do 2003. Autor je niza teoloških članaka, objavljenih u različitim teološkim zbornicima i časopisima. Iz životopisa monsignora Đure Hranića doznajemo još, bio je član vijeća za nauk vjere pri Hrvatskoj biskupskoj konferenciji, član biskupske komisije HBK za laike. Kao predavač često je nastupao na stručnim susretima, simpozijima, projektima u zemlji i inozemstvu. O mnogo je prilika pozivam da bude voditelj duhovnih vježbi. Upravo ga sada vidimo. Pomoćnim biskupom Đakovačkim i Srijemskim te naslavnim biskupom Gaudijabe imenovao ga je papa Ivan Pavao II. 5. srpnja 2001. Za biskupa ga je 22. rujna iste godine zaredio monsignor dr. Marin Srakić. Sve do današnjeg dana obavljao je službu generalnog vikara Đakovačke i Srijemske biskupije, odnosno Đakovačko-Osječke nadbiskupije sada. Bio je član prezbiterskog vijeća, zbora savjetnika, predsjednik nadbiskupijske komisije za gradnje i obnove crkvenih objekata, te je predsjednik ili član više drugih nadbiskupijskih tijela i komisija. Osobito se je zauzimao za ostvarenje smjernica druge biskupijske sinode. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, mir vama. Uzoriti gospodine kardinale, preuzvišeni gospodine apostolski nuncije, preuzvišena gospodo biskupi sufragani Antune i Đuro, preuzvišena gospodo nadbiskupi biskupi Hrvatske biskupske konferencije, biskupi susjedni i drugi biskupijskih konferencija, draga braćo svećenici, prvi moji suradnici na svim područjima Gospodnjeg vinograda u našoj nadbiskupiji, poštovana braćo redovnici i sestre redovnice, dragi bogoslovi, poštovana braćo predstavnici kršćanskih crkava i drugih vjerskih zajednica, poštovani dobročinitelji iz zemlje i iz inozemstva, poštovani predstavnici političkih vlasti, predsjednika Republike Hrvatskoga sabora, župani i gradonačelnici i svi predstavnici drugih institucija Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku,
znanstveni, kulturni, prosvjetni, obrazovni ustanova, gospodarstvenici, draga braćo i sestre, draga rodbino, prijatelji i znanci, dragi Božji narode. Sve vas pozdravljam i svima vam zahvaljujem što ste došli na ovo euharistijsko slavlje pripogodom kojega će službu Đakovačko-osječkog nadbiskupa i metropolite preuzeti monsinjor Đuro Hranić, moj dosadašnji pomoćni biskup. Na dan kad me je 1990. godine papa Blaženi Ivan Pavao II. Imenovao pomoćnim biskupom, predstavio sam se riječima: ja sam Marin, vaš brat. To sam ponovio i prije 16 godina kad sam preuzimao službu diecezanskog biskupa. Koliko sam uspio to doista biti, prosudite vi sami. Prvih 7 godina biskupske službe proveo sam kao pomoćni biskup uz biskupa Ćirila Kosa, kojega je prije 10 godina, upravo na današnji dan, gospodin pozvao k sebi. Nemam dovoljno riječi da zahvalim gospodinu što mi je dao milost biti suradnik tog dobrog, jednostavnog i revnog biskupa. Ovaj čin preuzimanja na biskupske službe obavljamo u euharistijskom slavlju, to jest u žrtvi hvale i zahvaljivanja. Zato ja pred svima vama i zajedno s vama zahvaljam gospodinu za sva dobročinstva što sam i od njega primio za vrijeme svoje biskupske službe, pa i prije. Što god je u mom svećeničkom biskupskom životu ostvareno na dobro naše crkve, ostvareno je zahvaljujući Božoj pomoći i nesebičnoj suradnji svi vas, draga braćo biskupi, svećenici, redovnici, redovnice, te vas ostali Božji narode. Zato zajedno sa psalmistom priznajem: non nobis domine, non nobis, sed nomini tuo da gloriam. Ne nama, gospodine, ne nama, već imenu svome slavu daj. Ali isto tako svjestan svoju ograničenosti i nedostataka, molim gospodina da mi oprosti sve zlo što sam učinio i dobro propustio. Molim za oproštenje i sve vas koje sam uvrijedio, prema kojima sam u svojim odlukama i postupcima bio nepravedan. A kad sam čuo da je Sveti Otac Franjo imenovao monsinjora Đuru Hranića za novog Đakovačko-osječkog nadbiskupa i metropolitu, radosno sam rekao: ostvario se, dakle, moj zadnji projekt. Tebi, preuzvišeni gospodine nadbiskupe, u času preuzimanja odgovorne službe zahvaljujem na suradnji u vodstvu naše Đakovačko-osječke crkve i čestitam. Ti si za geslo svog biskupskog života izabrao Isusovu riječ upućenu Petru: izvezi na pučinu, koja ima svoj nastavak: bacite mreže za lov. Isus Petru govori u jednini, a onda se obraća ostalim apostolima u množini. Petar, u ovom slučaju biskup po svojoj službi, prvi odgovoran za povjerenu crkvu pozvanje izvesti na pučinu, ali su i drugi pozvani bacati mreže. To se odnosi na sve nas, draga braćo svećenici, redovnici, redovnice, dragi Božji narode. I za mene u ovom razdoblju moga života svi smo pozvani sudjelovati na tom apostolskom dijelu. Tebi, nadbiskupe, čestitam i želim mnogo Božeg blagoslova i uspjeha. Braćo i sestre, dopustite mi da vam se, opraštajući se od vas kao nadbiskup metropolit, obratim riječima Svetog Oca Benedikta XVI. Papi u miru: danas postajem hodočasnik koji kreće na posljednji dio svoga puta na zemlji. Želio bi svim srcem i ljubavlju, molitvom, razmišljanjem i svim svojim snagama
raditi na zajedničkom dobru za crkvu. Osjećam veliku potporu svih vas. Idemo naprijed gospodinom koji je dobro ovoga svijeta i ove crkve. Hvala svima. Slijedi čitanje bule. Franciscus, episcopus, servus servorum Dei, venerabili fratri Giorgio Kranich, in presentia episcopo titulo Gaudia Benzi, et auxiliari sedis diacovensis ossiacensis, eius dem ecclesiae electo archiepiscopo metropolite, salutem et apostolicam benedicionem. Ecclesiae universae spiritali prosperitati quandoquitem solertem opera damus, ut ipsa congruis presidiis fruatur, nunc de diacovensi ossiacensi pleclara archidiocesi cogitamus, ad quam animum patris nostrum benevolentiamque pandimus. Cum vero venerabilis frater Marinus Rakic, ilius regende deposuisset munus, necessario de novo eligendo pastore cogitavimus, nequid insignis ecclesiali ac familia pateretur detrimenti. Ad te, venerabilis frater decurrimus, quem prudente de consilio ministerium illud gerere posse judicavimus. Etenim virtutibus congruentibus et autoritate ob pristina acta munia apud eantam communitatem luculenter cumularis. Itaque, de congregationis pro episcopis consilio, nostra apostolica potestate fulti, te pristinis solutum viculis, vidilicet titulo Gaudia Benzi et auxiliaris munere, diacovensem, ossiacensem, archiepiscopum metropolitam nominamus. Omnibus simul concessis iuribus, officiisque impositis, quae ad sacrorum canonum normas ad te pertinent, ad tuanque conditione. Clerum deinde et fidelem populum tuam electionem docebis, quos omnes, te moderatore et magistro, ad ferventem pietatem, probandanque, navandam operam, coortamur. Extremum illud est, venerabilus frater, ut ad ampliorem gradum ibidem electus, impensius superna flagita subsidia, quibus sustentatus, Christi Domini, pala mostendere studebis, precetta et leta ipsius verba. Datum Rome, apud Santum Petrum, die undevicesimo mensis abrilis,
anno domini bismillesimo terzio decimo, pontificatus nostri primo, Franciscus Papa. Papino apostolsko pismo o imenovanju čućemo i na hrvatskom. Franjo, biskup, sluga, slugu Božji. Časnom bratu Đuri Hraniću, za sad naslovnom biskupu Gaudijabe i pomoćnom Đakovačko-osječke stolice, izabranom nadbiskupu metropolitu iste crkve, pozdrav i apostolski blagoslov. Budući da mudro nastojimo oko duhovnog napretka opće crkve, kako bi ona sama uživala prikladnu zaštitu, sada mislimo na Đakovačko-osječku nadbiskupiju kojoj oglašavamo volju Oca i našu dobrohotnost. Doista, kada se časni brat Marin Srakić odrekao službe njezinog upravljanja, nužno smo mislili o izboru novog pastira, da ne bi ta znamenita crkvena obitelj pretrpjela štetu. Utičemo se tebi, časni brate, kojega smo razboritim savjetom prosudili da možeš obnašati tu službu. Naime, izvrsno si ispunjen skladnim vrlinama i ugledom zbog prijašnjih vršenih službenih dužnosti pri istoj zajednici i stoga po savjetu kongregacije za biskupe, utvrđeni našom apostolskom vlašću, razriješivši te prijašnjih veza da kako naslova Gaudijabe i službe pomoćnog biskupa, imenujemo te Đakovačko-osječkim nadbiskupom metropolitom, istodobno sa svim danim pravima i povjerenim dužnostima koje ti pripadaju prema odredbama svetih kanona i prema tvom položaju. Nadalje, obavijestit ćeš kler i vjerni narod o tvojem izboru, a sve vas pod tvojim vodstvom i učiteljstvom živo potičemo na žarku pobožnost i na dokazivanje revnog služenja. Najveće je to, časni brate, da izabran na viši stupanj snažnije tražiš višnju pomoć kojom ćeš, podržan od Krista Gospodina, javno nastojati ukazivati na zapovjedi i radosne riječi istoga. U Rimu, kod svetog Petra, dana 19. mjeseca travnja godine Gospodnje 2013. prve našega pontifikata. Franjo Papa, Franjo Di Felice, apostolski protonotar. Nadbiskup Đuro uzet će od poslužitelja Sveti Pali, što ga je 29. lipnja ove godine na svetkovinu apostolskih prvaka Svetog Petra i Pavla primio u Bazilici Svetog Petra u Rimu iz ruku pape Franje, te će ga u šutnji odjenuti. Pali je liturgijski znak, nose ga nadbiskupi metropoliti, označava poseban vid zajedništva metropolita i pape. Simbolika palija bogata je biblijski utemeljena. Označava dakle biskupa koji svojom službom nasljeđuje Krista, dobroga pastira, koji na svojim ramenima podiže i nosi izgubljenu ovcu. Poznato nam je kako je Krist na starim slikama bio oslikan kao pastir, a u Novom Zavjetu čitamo da je riječ o dobrom pastiru, koji je ostavio svoj 99 ovaca kako bi išao tražiti onu izgubljenu ovčicu. Našavši je, stavlja je na rame. Baš Pali označava tu ovcu oko vrata dobrog pastira. Pali ujedno je označava jaganjca, raspetoga, probodenoga za spasenje svih ljudi. Već u 4. stoljeću sveti je Pali bio liturgijska oznaka rimskih biskupa. Brate Đuro,
predajem ti štab, znak pastirske službe i pripazi na svekoliko stado u kojem te Duh Sveti izabra i postavi za biskupa da ravnaš Božjom Đakovačko-Osječkom crkvom. Sama dodjela palija nadbiskupima započela je od 6. stoljeća. Đakovačko-Osječka nadbiskupija, evo ima novog nadbiskupa, monsignora Đuru Hranića. Slušamo sinodsku himnu nadbiskupije. Nadbiskup sjeo je na katedru Đakovačko-Osječkih nadbiskupa, koja na poseban način označava njegovu učiteljsku službu. Kod katedre postavljen je i novi znak, grb novog nadbiskupa metropolita. Ovdje su ga dopratili požeški biskup monsignor Anton Škorčević i srijemski biskup Đuro Gašparović. Naime, požeška i srijemska biskupija, dakle u Đakovačko-Osječku nadbiskupiju, sastavnice su Đakovačko-Osječke metropolije. Do 2008. godine ova metropolija bila je u sastavu Hrvatsko-Slavonske ili Zagrebačke metropolije. Od tada su zasebne Zagrebačka metropolija te Đakovačko-Osječka metropolija. Pastoral ili biskupski štab što ga nadbiskup drži u ruci je iz 1900. godine dar svećenstva biskupu Josipu Juriju Strossmayeru prigodom slavlja 50. obljetnice njegove biskupske službe. Isti pastoral nosio je i nadbiskup Marin Srakić prigodom preuzimanja službe Đakovačkog i srijemskog biskupa 15. veljače 1997. Thank you.
Slava Bogu na visini.
pomolimo se. Bože, u svome promislu odredio si da Kristovo kraljevstvo se proširi po cijelom svijetu i da svi ljudi postanu dionici otkupljenja. Podaj svojoj crkvi da bude opći sakramenat spasenja, te svim ljudima očituje i daruje tvoju ljubav. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige mudrosti. Neka mi dade Bog govoriti kako me svjetova i misliti misli dostojne darova njegovih. U njegovoj smo ruci mi i riječi naše, sa svim našim razborom i umijećem. Ispoznadoh sve što god je tajno i javno, jer me poučavaše mudrost, umjetnica u svemu. Ona proniče i prožima sve svojom čistoćom, jer je ona dah sile Božje i čist odvir slave svemogućeg, zato je ništa nečisto ne može oskvrnuti. Ona je ocijev vječne svjetlosti i zrcalo čisto dijela Božjeg i slika dobrote njegove. Jedna je, a može sve, i ostajući u sebi sve obnavlja. Ona prelazi od naraštaja do naraštaja u duše svete i čini od njih Božje prijatelje i proroke. Riječ Gospodnja.
Pitanje poslanice svetoga Pavla Apostola Efežanima. Braćo, Krist dade jedne za apostole, druge za proroke, jedne opet za evanđeliste, a druge za pastire i učitelje, da opremi svete za dijelo služenja, za izgrađivanje tijela Kristova, dok svi ne prispijemo do jedinstva vjere i spoznaje Sina Božjega, do čovjeka savršena, do mjere uzrasta punine Kristove. Da više ne budemo nejačad kojom se valovi poigravaju i koje goni svaki vjetar nauka u ovom kockanju ljudskom, u prepredenosti što put krči zabludi, nego istinujući u ljubavi da poradimo te sve uzraste u njega, koji je glava, Krist, od kojega sve tijelo, usklađeno i povezano svakovrsnim zglobom zbrinjavanja, po djelotvornosti primjerenoj svakom pojedinom dijelu, promiče rast na saziđivanje u ljubavi. Riječ Gospodnja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ako pšenično zrno papši na zemlju ne umre, ostaje samo, ako li umre, donosi obilat rod. Alleluja, alleluja, alleluja. Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Vrijeme. Među onima koji su se došli klanjati na blagdan, bijahu i neki Grci. Oni pristupe Filipu iz Becajde Galilejske, pa ga zamole: Gospodine, htjeli bismo vidjeti Isusa. Filip ode i kaže to Andriji, pa Andrija i Filip odu i kažu Isusu. Isus im odgovori: došao je čas da se proslavi Sin čovječi. Zaista, zaista kažem vam, ako pšenično zrno pavši na zemlju ne umre, ostaje samo, ako li umre,
donosio bilat rod. Tko ljubi svoj život, izgubit će ga. A tko mrzi svoj život na ovome svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Ako mi tko hoće služiti, neka ide za mnom. I gdje sam ja, ondje će biti i moj služitelj. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Katedralni evanđelistar iz kojeg je navješteno evanđelje s kristogramom, likovima evanđelista i svetih zaštitnika, svetog Ilije proroka, svetog Dimitrija i svetih Čirila i Metoda, zaštitnika slavonske metropolije, izrađen prigodom pohoda pape Ivana Pavla II. 2003. godine. Gospodine, htjeli bismo vidjeti Isusa. Nije li, draga braćo i sestre, poštovani i dragi oci biskupi, draga braćo svećenici i poštovane sestre redovnice, ta molba koju apostolu Filipu upućuju Grci pristigli na hodočašće u Jeruzalem, ujedno i molba svakoga od nas sabranih na ovom liturgijskom slavlju? Mi ljudi stvoreni smo na sliku trojedinoga Boga. Zbog toga u njegovoj smo ruci mi i riječi naše sa svim našim razborom i umijećem, kako to lijepo reče starozavjetni mudrac u današnjem prvom čitanju. I vjerovali u to ili ne, gladni smo i žedni. Smisla, istine, pravičnosti, dobrote, ljubavi, u krajnjoj liniji gladni smo i žedni Boga, Boga živoga. Tražimo ga čitavim svojim bićem, gladni i žedni njega koji je izvor i punina našega bića. Htjeli bismo vidjeti Isusa. Htjeli bismo vidjeti njegovo lice, susresti ga i prepoznati. Nije li zato pomalo zbunjujući Isusov postupak? Kad su Grci, o kojima govori evanđeoski odlomak, nakon dugoga i naporna putovanja pristigli u Jeruzalem i kad su konačno preko apostola Filipa i Andrije uspjeli doći do Isusa, kad se on pojavio pred njima i kad su ugledali njegovo lice, on se ne prepušta njima i njihovim pitanjima, nego im čitav svoj život, poslanje i djelo tumači slikom pšeničnoga zrna. Tu sliku pšeničnoga zrna upotrebljava da bi im protumačio i svoju vlastitu žrtvu i smrt. Ako pšenično zrno pavši u zemlju ne umre, ostaje samo. Ako li pak umre, donosi obilat rod. Tko ljubi svoj život, izgubit će ga. A tko je spreman umrijeti sebi,
darovati se do kraja i tako izgubiti svoj život, taj će ga sačuvati za život vječni. I tu svoju riječ, draga braćo i sestre, Isus upravlja i nama danas okupljenima na ovom liturgijskom slavlju. Upravlja je meni, nadbiskupu Marinu i svim ocima nadbiskupima i biskupima, prezbiterima, osobama posvećenoga života, bračnim drugovima i roditeljima, našoj dragoj djeci i mladosti, vjeroučiteljima, članovima vjerničkih društava, predstavnicima znanstvenog, kulturnog, političkog i gospodarskog života, državnih i lokalnih vlasti, braći iz kršćanskih i drugih vjerskih zajednica, svima nama. Ako pšenično zrno, pavši u zemlju, ne umre, ostaje samo. I doista, ne pokazuje li nam već i naše ljudsko iskustvo sljedeće? Želim li čuvati svoj život, svoju komotnost i svoju slobodu, te ne želim obaveze, ne želim muža, odnosno ženu i djecu? Čuvam svoje životne snage, te pazim da se ne istrošim, ne ostarim i ne izgubim zdravlje i život, ostajem sam. Život, snaga, mladost, komotnost, koje sam htio zadržati i sačuvati, ipak s godinama nestaju. Od mene i od mojega života ostaje samo onaj dio i samo onoliko koliko sam darovao drugima. Novi ljudski životi, djece i unučadi, plodovi mojega rada i nastojanja, a iznad svega dobrota i bližnjima poklonjena ljubav. Ono čega sam se odrekao, što sam darivao i poklanjao, što je palo u zemlju i umrlo, to postaje životno i donosi mnogo roda. Vidjeti i gledati Isusovo lice znači usvojiti logiku pšeničnog zrna i učiniti je svojom osobnom. Ta logika, odnosno životni zakon pšeničnog zrna, snažna je Isusova riječ upravljena najprije meni, a onda i svima nama. Ovdje, draga braćo i sestre, ovdje, draga braćo svećenici i dragi bogoslovi, mislim na vas posebno, na naše redovnike i redovnice i ujedno na sve vas, draga braćo i sestre. Zato se pšenično zrno nalazi i u središtu moga biskupskoga grba, a prate ga Isusove riječi upućene umornom i razočaranom apostolu Petru, koji je cijelu noć bezuspješno ribario. Izvezi na pučinu. Otisni se od sebe, od svojih razočaranja i od robovanja sebi, te hrabro izvezi na pučinu slobode od sebe za potpunu darovanost i služenje. To je ono o čemu mi govori i na što me poziva moje geslo. Sa svima vama danas želim podijeliti svoju zagledanost u Isusa. S vama želim pronalaziti staze traženja njegova lica i snagu našega poziva da svim ljudima navijestimo život i spasenje u Isusu Kristu. Draga braćo, svećenici i bogoslovi, imamo samo jedan život i ne isplati se živjeti ga polovično, životareći od danas do sutra. Jedino što ima smisla jest darovati se do kraja, s punim srcem i zanosom. Svaki od nas jako dobro osjeća kako je teško, ali i kako je lijepo biti slobodan od sebe, te svećeništvo živjeti darovan do kraja. Ljudi nas trebaju kao svjedoke i svećenike Kristova spasenja. Znajmo da svaka naša nedosljednost i slabost boli najprije nas same i umanjuje plodove naših dobrih nastojanja i svjedočkoga života naše braće u prezbiteriju te čitave crkve.
najdublji problemi s kojima se kao crkva susrećemo i koji uzrokuju umor i krizu, duhovne su naravi. Sastoje se u pomanjkanju osobnoga obraćenja, duhovnosti i molitvenoga života. U pomanjkanju hrabrosti na umiranje sebi. Nadbiskup Marin često nam je zato govorio i pozivao nas, draga braćo svećenici, na potrebu autoevangelizacije nas evangelizatora. Zato skrb za vas, braću svećenike i prezbiteriju u cjelini, te za našu trajnu, prije svega duhovnu, kao i teološko-pastoralnu formaciju, koja ne zanemaruje upoznavanje čovjeka i kulture kojima smo poslani kako bismo bili u stanju donositi radosnu vijest, prepoznajem kao svoju prvu zadaću u službi koju započinjem. Uz skrb za svećenike možemo spomenuti i druge zadaće i izazove koji su pred nama. Naša dragocjena baština, istodobno naše zadaće za budućnost, su prije svega plod biskupskog služenja i umiranja nadbiskupa Marina. To je na prvom mjestu nastavak sinodske obnove čitave nadbiskupije. Priprema druge biskupijske sinode, sinodski hod i usvajanje sinodalnosti kao načina života mjesne crkve obilježili su biskupsko služenje našega nadbiskupa Marina. Uz izjave i odluke druge biskupijske sinode, nadbiskup Marin nam ostavlja i sve ono što je sinoda već pokrenula na evangelizacijskom planu. Ostavlja nam također biskupiju ustignutu na stupanj nadbiskupije, te novu slavonsku, đakovačko-osječku crkvenu pokrajinu, ponovno osamostaljenu i obnovljenu srijemsku biskupiju, teološko učilište uzdignuto na rang katoličkog bogoslovnog fakulteta u sastavu sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera u Osijeku, duhovnu baštinu apostolskoga pohoda blaženoga pape Ivana Pavla II. Osijeku i Đakovu, ponovno izgrađenu i materijalno obnovljenu biskupiju teško stradalu u domovinskom ratu. Ostavlja nam Osijek, uzdignut na čast susjedišta nadbiskupije i metropolije, središnju nadbiskupijsku i fakultetsku knjižnicu, vikarijat u Osijeku i toliko toga drugoga. Baština je to zbog koje vas, dragi oče nadbiskupe Marine, u mirovinu ispraćamo s velikim poštovanjem i dubokom zahvalnošću. Sustavni, koordinirani pastoralno-katehetski rad na duge staze u skladu s prioritetima koje nam je iznjedrilo sinodsko promišljanje, a to su pastoralni rad s odraslima, osobito s mlađim bračnim parovima koji imaju djecu predškolske, osnovnoškolske i srednjoškolske dobi, rad sa studentima i akademski obrazovanim osobama, jer one utječu na stvaranje vrijednosnog ozračja i oblikovanje zakonodavstva, a među njima posebno rad s prosvjetnim radnicima, djelatnicima u odgoju, u kulturi, zdravstvu, gospodarstvu, socijalnim službama, medijima i političkom životu, naša je zajednička neodgodiva i nezaobilazna zadaća. Želja nam je osnaživati vjeru svakog Kristova vjernika, obnoviti u svakom pojedincu snagu krsnoga poslanja. O, kad bi sav narod bio prorok, vapio je Mojsije. I mi želimo da nam poznavanje i gledanje Krista postaje staza nasljedovanja. On je naš put, istina i život. Želja nam je rasti u zrelosti vjere da kršćanskim životom podupiremo jedni druge, svjesni krsne milosti koja je razlivena u srca naša, kako bi svatko na svome mjestu i u svome pozivu bio sol zemlje i svjetlo svijeta. Vikarijat u Osijeku shvaćali ste, dragi oče nadbiskupe, prvenstveno kao pastoralni izazov i projekt. Uspjeli ste ga većim dijelom ostvariti na građevinskoj razini, a na nama je da ga pastoralno domislimo i profiliramo kao snažno pastoralno središte
koje će odgovoriti potrebama Osijeka kao najvećega gradskoga središta na području nadbiskupije i crkvene pokrajine, te nam poslužiti kao rasadište prilagođenog i sustavnog pastorala i u ostalim gradskim sredinama na području naše nadbiskupije. U isto vrijeme, misleći na potrebe i posebnosti svake župe, želimo razvijati evangelizacijsku snagu svih naših župnih zajednica u gradovima i selima i njima na pomoć oblikovati pastoralna središta, osobito uz Osijek, u Slavonskom Brodu i u Vinkovcima. Veoma nam je važno zatim čuvati i njegovati povezanost sa Srijemskom biskupijom. Mi želimo biti uz nju, pružajući joj podršku u njezinom hodu, ali istodobno se želimo snažiti vjerom drevnih srijemskih mučenika i posebno hrabrim svjedočanstvom svećenika i vjernika crkve u Srijemu. U isto vrijeme, svim srcem želimo nastaviti započeto promicanje zajedništva i suradnje s Požeškom biskupijom, kako bi se sve tri biskupije uzajamno obogaćivale i pomagale na dobro evangelizacijskoga rada, rasta vjere i kršćanskoga žara. Nova vremena i zahtjevi nove evangelizacije zahtijevaju i dodatno specijaliziranje te dodatnu pripremu svećenika i drugih suradnika u vidu snaženja i promicanja pojedinih, posebno važnih područja pastoralnog rada. Među njima osobitu težinu imaju pastoral braka i obitelji, te pastoral novih svećeničkih i redovničkih zvanja. Poslanje crkve je svijet. I zato se ona ne može ograničiti samo na brigu za rješavanje vlastitih unutar crkvenih pitanja. Svakako, zajednica crkve uprisutnjuje Kristovo humano lice u društvu po svojoj zauzetosti za one koji su na socijalnim marginama. Zato trebamo snažiti i razgranavati karitativno djelovanje koliko god je to moguće. U isto vrijeme, čini nam se da je naša zadaća danas dodatno poraditi na društvenom pozicioniranju crkve na ovim slavonskim prostorima, osobito na planu evangelizacije javnosti, na odgojnom i na obrazovnom području, u čemu osobitu važnost imaju katoličke škole, potom na kulturnom području i u sredstvima društvenog priopćavanja. Gospodine, htjeli bismo vidjeti Isusa. To je, Gospodine, i naša molitva danas. Ti nas poučavaš da spoznaje Tvoga lica nema bez sposobnosti darivanja i umiranja sebi. Učini nas darom jedne drugima, a sve nas zajedno, čitavu Đakovačko-Osječku nadbiskupiju, učini ugodnim prinosom Tebi. Opremi svoj sveti narod za djelo služenja, za izgrađivanje tijela Kristova, dok svi ne prispijemo do jedinstva vjere i spoznaje Tebe, Sina Božjega, do čovjeka savršena, do mjere uzrasta, punine Kristove. Amen. Predragi, u zajedništvu s cijelom crkvom koja nas slavljima godine vjere potiče na obnovu života u Kristu, ispovjedamo sada vjeru koja nam je od apostola cjelovito predana da po njoj živimo i navješćujemo je svakom stvorenju. Vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje,
Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Bogu Oca svemogućega, od onu će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, opčinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Braćo i sestre, sjedinimo se sada u zajedničkim hvalama, uzdižući molitve Bogu koji krijepi svoj narod i podupire nas na putu spasenja. Učvrsti nam vjeru i ljubav i plan. Učvrsti nam vjeru i ljubav i plan. Za crkvu po svem svijetu, da predvođena papom Franjom obnavlja snagu svoga poslanja, te u njoj svi naši biskupi, svećenici, redovnici i redovnice i svi Kristovi vjernici i laici iskreno i hrabro izvezu na pučinu stvarnosti današnjega svijeta i svima donose svjetlo spasenja po Kristovoj radosnoj vijesti, molimo te. Za našu nadbiskupiju upravi njezin hod i blagoslovi u njoj sve vjernike i sve obitelji. Priteci snagom svoga duha našem novom nadbiskupu Đuri, čuvaj ga i upravljaj kao vjerna upravitelja tvoga naroda. A dosadašnjeg nadbiskupa Marina krijepi svojim mirom da zajedno sa svima nama zahvaljuje za tvoj blagoslov i tvoja brojna dobročinstva, molimo te. Za našu domovinu i za blagoslov svim narodima, svrni svoj pogled na srca i misli svih ljudi koji žive u našoj domovini Hrvatskoj. Zaštiti dostojanstvo svake osobe. Daj mudrosti onima koji vrše javne službe na društvenom, ekonomskom i odgojnom području, da sve ispunja istinska solidarnost i želja za mirom, molimo te. A betegekért és a szenvedőkért, add, hogy a kereszt áldozat és a veled való közösség kegyelmeiből erőt nyerjenek. Krijepi ih utihom svoga križa, da snagu za svoj životni put crpe u zajedništvu s tobom, da im na pomoć bude naša djelatna ljubav i da po tvojoj milosti zadobiju izbavljenje. Zaštiti, Gospodine, živote onih koji su najranjiviji, nezaštićeni, molimo te. Thank you.
umiruće i sve pokojne. Na 10. obljetnicu smrti našeg biskupa Čirila s ljubavlju se spominjemo njegova života i službe. Na njemu i na svim pokojnima ispuni čvrstu nadu da ćemo s tobom živjeti u vječnom blaženstvu. Molimo te. Svemogući Bože, primi naše molitve, što ih upravljamo Tvojoj dobroti i ljubavi. Krijepi nas da živimo ispunjeni Tvojom milošću, po kojoj u nama klijaju i rastu plodovi Tvoga spasenja. Po Kristu, Gospodinu našemu. Slijedi euharistijska služba prinosom darova. Uz euharistijske darove prinose se i drugi darovi iz različitih župa i mjesta nadbiskupije. Snop pšenice prinose Blaž Utvić, Sredanci, župa imena Marina Svilaj i Ivan Zrno, župa Svetog Antona Otok. Kruh prinose Antonija Vočanec, Cerić, rodno mjesto nadbiskupa Đure, župa Nuštar i Mateja Vrselja. Također, Cerić, također župan Uštar. Dokumente biskupijske sinode i katekizam Katoličke crkve prinose supružnici Sanda i dr. Damir Hasenaj iz Osijeka, Donji Grad. Župa u kojoj je novi nadbiskup bio župni vikar od 1986. do 87. Evo, dvoje djece, Romi, prinijeli su svijeću. Marina Bogdani iz Varaždinske biskupije i Stjepan Mihaljević iz Đakovačko-osječke nadbiskupije. Budući da je novi nadbiskup bio i predsjednik odbora HBK za pastoral Roma. Hostije, dakle Plitvicu s velikim hostijama, prinijeli su Branko Kanisek, Josipovac, Slovaci. Glavni kaleš, Manuela Matijevac iz Podcrkavlja. Vino i vodu prinose Davor Reves i Irena Dujić. Katedralna župa Svetog Dimitrija, Srijemska Mitrovica, dakle Srijemske biskupije. Plitice s hostijama prinose 4x2 osobe. Luka Dorić, Ivanovci, župa Harkanovci. Maja Pavošević, Ivanovci, župa Harkanovci. Dino Goda i županje, Ivana Stupjak. Grkokatolička župa rođenja presvete Bogorodice iz Kanjiže. Zatim Valentina Kadić, Budinci, Josip Matezović, Vrbica, studenti KBF-a u Đakovu. Također Ivan Božić, sjemeništarac iz Đakova, sestra Rafaela Jozić, novakinja, sestra Svetog Križa, župa Brodski Varoš. Tri bogoslova prinose kaleže,
Jedan kalež je iz 1494. godine. Glavni kalež je od biskupa Ivana Krapca iz 1913. godine, kojim je blaženi papa Ivan Pavao II. Slavio svečanu euharistiju u Osijeku 7. lipnja 2003. godine. Od darova tu su još prineseni i prilozi, darovi za siromašne i potrebne, a prinijeli su ih, dakle, osobni dar nadbiskupa Đure i nadbiskupa Umiru Marina, dr. Ivan Zidrum, dobitnik nagrade Ponos Hrvatske 2012. I drugi prilog na biskupije je za redovita karitativna dijela, osobito za beskućnika i pučku kuhinju, primio je veličasni Ivan Rebić, ravnatelj nadbiskupijskog Karitasa.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu Svemogućemu. Primio Gospode žrtve svoje, na hvala i slavu svoje, i na koji snamu čitavu svoju svijest. Gospodine, slavimo spomene izmjerne ljubavi Tvoga Sina. Usrdno te molimo da plod Kristova dijela službom Tvoje crkve bude na spasenje svega svijeta po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Gore srca i mama slavina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo o tebi. Gospodine sveti oče, svemogući vječni i Bože, zloča grijeha ljude je udaljila od tebe, a ti si krvlju Sina i snagom svoga duha opet sabrao u jednu obitelj. Ti si jedan sa svojim Sinom i Duhom Svetim, tako je i crkva jedan narod na sliku presvetog trojstva, tijelo Kristovo i hram Duha Svetoga, na hvalu slave Tvoje. Iz toga s anđelskim zborom združeni, mi te hvalimo i radosno slavimo. Yeah.
Uistinu, sveci gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi, jer po svome sinu, gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daje život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te smjerno molimo, gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova otajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Smrt gospodine navještamo, tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato, gospodine, slavimo spomen spasonosne muke sina tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobimo baštinu od svojim odabranicima, s blažnom Djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, sa svim svetim Ilijom, Petrom i Pavlom, Lovrom i Dimitrijem, Cirilom i Metodom, Marijom Tvoreti, s blaženim Alojzijem Stepincem, Ivanom Pavlom drugim, i svima svetima tvojim, uzdamo se da će nam i ovaj zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuj u vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom i biskupom našim Đurom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice, koja tvoje milošću ovdje pred tobom stoji, sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, ti, blagi Oče, milostivo k sebi privedi. Našu pokojnu, braću i sestre, i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi, po Kristu našem gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka
časti slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sve Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam svoj ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda sa svima vama. Pružite mir jedni drugima. Evo jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta.
blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Poštovani gledatelji, u Đakovačkoj smo katedrali Svetog Petra, u majci svih crkava u nadbiskupiji, manjoj bazilici, na misiji uvođenja u službu novog đakovačko-osječkog nadbiskupa metropolita monsignora Đure Hranića. Katedrala je gradu duhovni temelj, jamac njegovih korijena, povijesnog kontinuiteta, a grad je njezino plodno tlo, sigurno okruženje, ponosan štovatelj i vjeran čuvar. U vezi s pričešću, crkveni otac Prokopije iz Gaze ovako razmišlja. Krist koji je nebeski kruh, samim sobom hrani duše krepošću, napaja ih i veseli naukom. Sve to priprema kao raznovrsna jela na duhovnoj gozbi za one koji žele sudjelovati. Kao u vrću po tajstvu utjelovljenja združila se, a nije se pomiješala, božanska i ljudska narav u jednoj osobi. Pozvani smo piti vino iz tog vrća. I onima koji nemaju mudrosti govori, dođite. Euharistio sveta, spomen činu Božjeg tijela. Thank you.
vrelo sjedinjenja. Kriste, Bože, pravujemo, vjerom tvojim ostajemo.
slijedi himen, tebe Boga hvalimo. Pomolimo se. Gospodine, ti ne prestaješ hraniti svoju crkvu riječju i tijelom svoga sina. Trajno je brani i upravljaj, da u njoj sve do kraja opstane prava vjera, svet život, bratska ljubav i čista pobožnost. Po Kristu Gospodinu naše.
vidimo grb i geslo novog nadbiskupa. Slijedi čestitanje novome nadbiskupu i darovi. Predstavnici svih službi u crkvi čestitat će novom nadbiskupu. U ime svih vjernika, najprije Dražen Živić. Preuzvišeni i dragi oče nadbiskupe Đuro, dok u godini vjere od svojeg predčasnika svima nam dragoga nadbiskupa Marina preuzimate časnu i odgovornu službu Đakovačko-osječkog nadbiskupa metropolita, želim vas iskreno s ljubavlju i u dubokoj odanosti pozdraviti u ime vjerničkog puka tako nam drage Đakovačko-osječke nadbiskupije, u ime puka koji vas je i do sada prepoznavao kao čovjeka susreta i dijaloga, otvorena i raspoloživa za suradnju, kao marljiva i ustrajna radnika na njivi gospodnjoj. Pozdravljam vas u ime svih župnih zajednica u selima i gradovima naše nadbiskupije, u ime vjeroučitelja i vjeroučiteljica, članova župnih, pastoralnih i ekonomskih vijeća, kateheta i brojnih župnih suradnika, u ime katoličkih, laičkih udruga koje djeluju našoj nadbiskupiji, u ime pokreta i molitvenih zajednica, u ime muževa i djece, u ime mladih, u ime starih i bolesnih, u ime svih naših obitelji. Želim vam danas, u ime svih, biti radosni glas dobrodošlice na pastirsku službu koju preuzimate u posebno osjetljivom za kršćane i katolike izazovnom vremenu koje donosi puno iskušenja i poteškoća, ali i Božjega blagoslova i ljubavi. Od Boga ste poslani da s nama živite i u nama jačate vjeru, da kao pastir produbljujete u nama nadu u ostvarenje Božjega kraljestva, kako bismo živjeli Kristovu zapovjed ljubavi i mogli već sada graditi bolji svijet u kojem će istinsko ljudsko dostojanstvo biti temeljem pravednijeg i sretnijeg života osvjetljeno Kristovim evanđeljem. U nama ćete, dragi nadbiskupe, imati potporu, otvoreno srce i trajno prijateljstvo u Isusu Kristu. Želimo iskreno živjeti život koji počiva na kršćanskim vrijednostima. Želimo biti sol zemlje i svjetlo svijeta našim obiteljima, našim prijateljima i svim ljudima dobre volje. Sigurni smo da ćete nam u tim nastojanjima vi biti svjetionikom i da ćete nam na uzburkanom moru zemaljskoga života pomoći da uvijek pronađemo snage, da ražarimo radost i spremnost slijediti Krista koji je put, istina i život. Dragi nadbiskupe Đuro, dok s osjećajima velike zahvalnosti pratimo nadbiskupa Marina koji nas je do sada predvodio, svim srcem molimo da vas dobri Bog krijepi svojim blagoslovom kako bi bdjeli i čuvali sav vjernički puk povjerene vam crkve Đakovačko-osječke nadbiskupije. Dvoje mladih, Mihael Kovač i župa Svetog Antona Podvinje i Mirela Matovina, župa Duha Svetoga iz Nuštra, rodna župa novog nadbiskupa, predaju cvijeće nadbiskupu. U ime svećenika, redovnika i redovnica, pozdravno slovo uputit ćemo monsignor Adam Bernatović, konkatedralni župnik i dekan u Osijeku. Preuzvišeni oče nadbiskupe i metropolite Đuro, s osjećajem ponosa i radosti pozdravljam vas u ime prezbiterija Đakovače Osječke nadbiskupije i u ime redovnika i redovnica, te vam se najsrdačnijim željama od srca čestitam imenovanje Đakovačko-osječkim nadbiskupom i metropolitom. Puno sam dobra čuo o vama, rekao je ovdje u Đakovu apostolski nunci nadbiskup Alessandro De Rico prigodom vašeg imenovanja
18. travnja ove godine. Divio sam se vašim ljudskim i pastoralnim darovima. Već imate lijepo iskustvo biskupskog služenja u kojem ste dali veliki doprinos nadbiskupu Marinu kao pomoćni biskup. Apostolski nunci svim nam je nadalje poručio: dobili ste za nadbiskupa osobu koja je vama draga. Dragi naš novi nadbiskupe, zajedno s vama ponosni smo i puni zahvalnosti našem dosadašnjem nadbiskupu Marinu, pod čijim su se vodstvom ostvarila značajna i povijesna djela za našu nadbiskupiju. A vi ste mu kao pomoćni biskup bili prvi suradnik. Vašu zahvalnost nadbiskupu Marinu izrazili ste i vaše riječi prigodom imenovanja. Želim vam zahvaliti i u ime čitave naše Đakovačko-osječke nadbiskupije za vaše biskupsko služenje koje će u njezinoj povijesti ostati upisano zlatnim slovima. Danas se tim osjećajima zahvalnosti, dragi naš dosadašnji nadbiskupe Marine, svi pridružujemo i molimo da vam Gospodin krijepi i vodi u svoje dane vašega života. Oče nadbiskupe Đuro, iako svi nosimo svoje slabosti, naša nadbiskupija se ponosi svim svećenicima koji su se predali u službu svojoj partikularnoj crkvi da pastirski vode dio gospodnjeg stada, tvoreći jedan prezbiterij i jednu obitelj, ne gubeći nikada iz vida da je nadbiskup u ime Krista pastir i predvoditelj te obitelji. Kad god budete čuli Gospodinove riječi iz vezi na pučinu, s vama su na istom brodu kojim vi upravljate i vaši svećenici, koji će se truditi da ne budemo lađa koja propušta na sve strane, nego ćemo radosni s Gospodinim blagoslovom ljude privoditi u mrežu Kristova spasenja. Toliko puta smo u misnim preslovlju molili: ti pastiru vječni ne napuštaš svoga stada, ti danas upravljaš crkom po onim pastirima koji je predvode u ime tvoga sina. U ovom radosnom trenutku preuzimanja kormila Đakovačke osječke nadbiskupije, mi vaši svećenici molimo Gospodina da vam podari svoju milost i snagu, da s dosadašnjim žarom vršite službu nadbiskupa i metropolita, a mi ćemo nastojati biti vaši brižljivi suradnici, međusobno braća i prijatelji, čije će zajedništvo i povezanost doprinositi da naše pastoralno djelovanje bude što plodonosnije. Dok vam najiskrenije čestitamo, obećamo vam iskrenu ljubav i poslušnost, podršku i zauzetost u zadaćama koje ćete stavljati pred nas. Blagoslovio vas Gospodin sada i dovijeka. Živjeli. Darove, pastoralni biskupski štab i biskupski prsten prema nacrtu akademskog kipara Stjepana Divkovića iz Zagreba predaće dva prezbitera ili svećenika: pastoral monsignor dr. Vladimir Dugalić, prodekan KBF-a, kanonik iz Đakova, a prsten veličasni Josip Semjaljac, župnik iz Gunje. Slijedi čestitka u ime metropolije monsignora Antuna Škočevića, požeškog biskupa. Mnogopoštovani i uzoriti i preuzvišeni kardinali, nadbiskupi i biskupi, ekscelencije, dame i gospodo, draga braćo i sestre. Dozvolite mi da u ime naše pratnje povrnog sveštenstva monaštva i blagočestivog naroda Božijeg pozdravimo novoimenovanog istoričenog nadbiskupa i metropolita Đakovačko-osječkog gospodina Đuru Hranića. Uvaženi i uvijek nam dragi brate Đuro, Gospod nam je
Gospod nam poručuje, ništa nije lepše i milije nego kada braća žive zajedno. A gde su dvoje ili troje sabrani u moje, tu sam ja, govori Gospod. 20 godina naše putevi se ukrštavaju na ovim prostorima i svaki naš susret na javnim skupovima gde ste vi predstavljali povereno vam nadbiskupiju, a naša smernost povereno vam eparhiju, bio je to iskren, srdačan, bratski zagrljaj, što je na prisutni narod ostavljao snažan i pozitivan utisak. Danas ste vi primili uzvišenu i odgovornu službu i na svoje pleća primili težak krst, koji sa puno savesti i odgovornosti morate izneti na Golgotu. Ali ne bojte se, uvek je bilo dobrih ljudi poput Josipa iz Arimateje, koji su nam pomagali da povrnu nam službu vršimo savjesno i na spasenja duše našeg i povrnenog naroda Božeg. Mnogo se radujemo vašem izboru, što je dosadašnji nadbiskup i mitropolit Đakovačko-Osječki preuzvišeni gospodin Marin dobio dostojnog naslednika u vašoj ličnosti. Molit ćemo se Gospodu i Presvetoj Bogorodici, vrhovnim i svehvalnim apostolima Petru i Pavlu, da vas sačuvaju od svakoga zla i nevolja ovoga sveta. Da vas Gospod nam poručuje kroz Sveto Evanđelje, ako majka zaboravi porod svoj, ja vas neću zaboraviti. Ja sam s vama u sve dane života vašeg. Još jednom čestitamo na izboru vama, povrnom vam sveštenstvu, blagočestom monaštvu i ovom narodu Božijem, kome ćete služiti u sve dane vašeg života. Blagoslov Božji neka sa svima vama, sa domovima vašim i sa decom vašom. Mir svima, bekešeg veletek. Ispričavamo se, poštovani gledatelji, došlo je do promjene u protokolu. Ovo je bio episkop Lukijan, dakle episkop Osječko-Poljski i Baranjski iz dalja. On je govorio u ime Srpske pravoslavne crkve. Danas su u velebnoj Strossmayerovoj katedrali budna sjećanja na brojne časne osobe i važne događaje iz teške, ali slavne prošlosti Đakovačke mjesne crkve u krilu hrvatskog naroda. Preuzvišeni gospodine nadbiskupe Marine, danas završava vaših 5 metropolitskih godina službe. Biskupi, svećenici, đakoni, redovnici i redovnice, bogoslovi i drugi vjernici iz Srijemske i Požeške biskupije, kojima ste bili prvi metropolit, izražavaju vam duboko poštovanje i iskrenu zahvalnost. Vi ste svojim mudrim zauzimanjem za novu metropoliju dali veliki doprinos da Slavonija sa Srijemom bude crkveno organizirana poput drugih hrvatskih pokrajina, što ste promaknuli njezino duhovno zajedništvo i usklađeno pastoralno djelovanje. Neka vam Gospodin svojom mjerom ljubavi zasveto uzvrati obiljem dobra, ne uskrati zdravlja i godina, te se s nama pastirski i bratski još dugo radovali, molili, žrtvovali i djelovali za dobro crkve i dostojanstvo hrvatskog čovjeka i domovine.
dok u Strossmayerovoj katedrali danas odjekuje težina prošlosti, istovremeno je u njoj prisutan izazov i nada budućnosti. Po vama, dragi preuzvišeni gospodine nadbiskupe i metropolite Đuro, od srca vam čestitam preuzimanje novih službi. Duboko povezani s papom Franjom i svim hrvatskim biskupima, iskreno se radujemo suradnji s vama u promišljanju važnih pitanja suvremenog svijeta i zajedničkom nastojanju oko nove evangelizacije, liječenja rana osiromašenog i poniženog čovjeka na našim prostorima, služenja njegovu dostojanstvu u Isusu Kristu, zauzimanja za evanđelske vrijednosti u hrvatskom društvu i u Europskoj zajednici naroda. Računajte, preuzvišeni, s trajnom našom molitvom, spremnom suradnjom i svakom drugom potporom. Gospodin vam udjelio potrebnu snagu, strpljivost i mudrost u vođenju Božjeg naroda, Đakovačko-osječke nadbiskupije i metropolije. Po vašem služenju, Gospodin ostvario ono što je započeo za dobro ljudi naše Slavonije i Srijema te drage Hrvatske. Neka vam je sretno i s Božim blagoslovom. U ime biskupa, svećenika, redovnika i redovnica i vjernika iz Bosne i Hercegovine čestitat će novom nadbiskupu kardinal Vinko Puljić. Dobio sam dragi zadatak da u ime biskupa delegata izvan Hrvatske uputim pozdrav i čestitku. U prvom redu pozdravljam našu dragu braću u biskupstvu, braću svećenike, redovnike i redovnice, sav ovaj vjerni puk ovdje u ovoj dragoj katedrali Đakovačkoj u kojoj sam tolike godine i sam proveo. A također pozdravljam i sve one koji nas preko elektronskih medija prate, pa evo i vi ste s nama u ovoj katedrali, doživljavate ovo radosno događanje. Uz pozdrav, prvo čestitka. Čestitka našem dragom nadbiskupu Marinu. Prvo čestitam rođendan, a onda čestitam na časnoj... Čestitam i na časnom i vjernom vođenju ove mjesne crkve. Ponosni smo na vas, mi vaši đaci. A onda, dragi nadbiskupe i metropolite Đuro, čestitam na imenovanju i ustoličenju za nadbiskupa Đakovačko-osječkog. Zaista vidim da crkva se raduje ovome događanju. I mi, susjedni biskupi iz drugih zemalja, radujemo se. Biću osoban. U svome grbu stavili ste zrno. A ova lijepa, draga, slavonska ravnica je plodna. A želimo da to zrno urodi dobrim, blagoslovljenim evanđelskim plodom u ovoj nadbiskupiji. A i mi, susjedni biskupi, da možemo rado blagovati od tih plodova iz ove ravne Slavonije, jer smo tako dugo povezani. Nekad je ova crkva u svom naslovu nosila i bosanska crkva, a danas nije u naslovu, ali neka bude u srcu. Mi s ovom crkvom rado živimo i rado uspomene nosimo.
pogotovo koji smo ovdje školu svršili, a evo i od našeg dragoga nadbiskupa Marina pameti učili, pa evo i nije nam žao, naučili smo puno toga lijepoga. Danas, dok čestitam ovaj događaj, želim da istinski ova plodna ravnica bude plodna evanđelskim duhom i da istinski zajednički, ne samo danas kad vam čestitamo da budemo zajedno, nego i onda kad trebadnemo križ nositi, da budemo zajedno izgrađujući jednu svetu katoličke apostolske crkve. Čestitke i Bog blagoslovio. Slijedi čestitka monsignora Želimira Puljića u ime Hrvatske biskupske konferencije. Zadarski, dakle, nadbiskup i predsjednik Hrvatske biskupske konferencije. Danas smo doista sudjelovali u divnom događaju smjene u Đakovačko-Osječkoj nadbiskupi, dirljivom, lijepom i sadržajnom događaju. Preuzvišeni gospodin Marin Srakić, prvi nadbiskup i metropolit koji je postao prije 5 godina ove crkvene pokrajine, predao je, kao što smo vidjeli, kormilo ove mjesne crkve svome vrlom učeniku i višegodišnjem suradniku monsignoru Đuri Hraniću. Brojno sudjelovanje vjernika, svećenika, Bogu posvećenih osoba, biskupa i javnih kulturnih djelatnika pokazuje važnost ovoga događaja, ali i otajstvenost čina i službe onih koje crkva odabire i šalje. Dragi nadbiskupe Đuro, u ime biskupa Hrvatske biskupske konferencije, kao i svoje ime, izričem ti srdačne čestitke i radost što ti je Papa Franjo povjerio Đakovačko-Osječku nadbiskupiju, a prije tjedan dana podijelio ti pali simbol časti metropolite ove drage mi slavonske pokrajine. Ne bismo se čudili ako očekivanja onih koji te šalju, kao i onih kojima si poslan, donose određene strepnje i strahove u tvome srcu i u tvojoj duši. Zbog toga smo se danas okupili ovako brojni oko tebe, da ti reknemo ne boj se. Crkva je Kristovo djelo, pa sva svoja strahovanja i brige prepusti i povjeri njemu. A uhodane patrakse tvojih dičnih prečasnika Stjepana, Čirila i Marina siguran su smjerokaz na tom putu. Dragi nadbiskupe Marine, pozdravljam te i kao dugodišnje kolegu i prijatelja. Ti si prije 53 godine primio ovdje svećenički red, a prije 23 godine bio posvećen za biskupa u ovoj Strasmerovoj katedrali. Dobro se sjećam toga vremena, jer sam i ja iste godine bio posvećen za dubrovačkog biskupa. Bilo je to doba osobitih nadanja i iščekivanja. Svi smo osjećali dolazak i rađanje nečega novog. Poslije totalitarnog sustava komunizma, naime, nazirala se sloboda i demokracija. Ova ceremonija tvoga oproštaja od službe nadbiskupa daje nam prigodu zahvaliti Bogu za dar tvoga svećeničkog poziva i služenja u ulozi profesora i odgojitelja u sjemeništu i u drugim službama u nadbiskupiji, kao i u raznim tijelima Hrvatske biskupske konferencije, posebice na tvom petogodišnjem uspješnom mandatu ulozi predsjednika Hrvatske biskupske konferencije. Uza sve ti si imao vremena u svojoj službi naći dana i vremena i volje i napisati što god i zabaviti se znanošću i pisanjem. Osobito nam je drago što je jučer bio predstavljen silan opus svega onoga što si napisao, rekoše ništa manje nego 11 volumena. Vjera nauku apostola osvjetljivao si istinom evanđelja nova područja koja su donosila povijesne promjene na polju kulture, ekonomije, znanosti i tehnologije. Od srca čestitamo i zahvaljujemo. I pridružujemo se molitvom i dobrim željama da te gospodin blagoslovi i čuva.
i neka ti sada i u mirovini ne dojadi činiti dobro pod onim tvojim znakovitim biskupskim geslom, nadom i radom, spejet labore. Tvoja te nadbiskupija i dalje treba, a Hrvatska biskupska konferencija očekuje i nadalje tvoju pomoć i tvoje savjete. Na kraju još jedan put obraćam se tebi, dragi Đuro, koji si danas u središtu naše ljudske, ali i Božje pozornosti. Upućujem ti onu poznatu latinsku izreku Christus elegit te gaude, munus tum grave aude. Kriste, dakle, izabrao, raduj se. I premda su zadaci i poslovi vrlo zahtjevni, ne boj se. Budući da je biskup po svojoj službi otac i brat, vođa i propovjednik, sluga i nadglednik, poželio bi ti na kraju ono što se alkarima veli prije nego pođu na trkalište. Neka ti Gospodin udijeli bistro oko i sigurnu ruku. U duhu Pavlovih savjeta svome dragom učeniku Timoteju, kad mu je pisao neka bije plemenitu bitku vjere i neka čuva i vrši zapovjedi neporočno i besprijekorno do dolaska našega Gospodina Isusa Krista. Izvezi na pučinu i neka ti je sretno i blagoslovljeno. Ja mogu na kraju reći samo jedno veliko hvala, preporučujem se u molitvu i preporučujem se u vašu suradnju. Toliku podršku, ljubav koju sam osjetio od imenovanja pa do sada, doista doživljavam kao jedan Boži blagoslov, kao jedan dragocjeni kapital na početku službe koja mi je povjerena. I zato zahvaljujem svima vama, draga braćo i sestre, draga braćo svećenici, redovnici, redovnice, dragi oci nadbiskupi i biskupi, svima vama koji ste danas došli ovamo u Đakovo, dali si truda i žrtve da budete ovdje zajedno s nama. Želim kazati jedno iskreno hvala. Nedavno sam primio jednu nagradu od grada Đakova, pa sam rekao da tu nagradu, a doista i tu ljubav, koju i podršku koju sam osjetio proteklih dana, doista doživljavam kao jedan kredit kojega sada trebam vraćati. Dok se svima vama preporučujem, doista, rekao je sveti Augustin, plaši me i osjetio sam to kad sam sad pomalo uviđao proteklih dana što me sve čeka. Iako sam bio 12 godina pomoćni biskup, pa sam imao prilike osjetiti i znam što znači biskupska služba i vidio sam toliko puta kako mi je puno komotnije bilo biti pomoćni biskup uz nadbiskupa Marina. Ja bih htio kazati, on je danas istaknuo da je dragom Bogu zahvalan za onu suradnju sa pokojnim biskupom Čirilom. Ja to, dragi oče nadbiskupe, mogu doista reći. Takvom čovjeku kao što ste vi, rado bih čitav život bio pomoćni biskup. Hvala vam. Hvala ocu nadbiskupu, ja se pridružujem čestitkama za njegov rođendan. Drago mi je da je Božja providnost htjela da ovo slavlje bude upravo na njegov rođendan. Drago mi je da se to danas događa. Jučer smo slavili svetkovinu svetih Čirila i Metoda. To je znakovit datum, to je i blagdan zaštitnika naše crkvene pokrajine. A današnji dan je i smrtni dan biskupa Čirila, kako smo čuli da je umro prije 10 godina. Dragom Bogu zahvaljujem za sve te drage podudarnosti i
svima se doista preporučujem u molitvu i u suradnju. Osjetio sam da mi u svim župama naše nadbiskupije imamo tolike krasne, drage, dobre ljude, vjernike, koji doista možda puno ne govore, ali dopuštaju da ih Božja riječ zahvati, da ih Božja riječ oblikuje, da ih ona nadahnjuje, da ih vodi kroz život. Dok se, kako sam rekao sa svetim Augustinom, pomalo se pribojavam onoga što me čeka i to me plaši, ali doista se tješim što sam zajedno s vama samo vjernik. I onaj kome je puno dano, pod njega se puno i očekuje. Pa me to opet ispunja strepnjom. Hoću li doista sačuvati ono što je rekao nadbiskup Puljić, predsjednik biskupske konferencije, sve ono što je Pavao stavio na srce mladom biskupu Timoteju. Hvala svima, zahvaljujemo Gospodinu, zazovimo Boži blagoslov na sve nas. Poštovani gledatelji, naše vrijeme je isteklo. Nadbiskupu Đuri Hraniću čestitamo na imenovanju i preuzimanju službe novog đakovačko-osječkog nadbiskupa Metropolita. Želimo mu da hrabro izveze barkove nadbiskupije na pučinu stvarnosti današnjeg svijeta. Neka ga uvijek prati Božja pomoć i mudrost, neka ga u svemu vodi odgovornoj službi, nadpastira također i pomoć Isusove majke Marije, zagovor svetaca. Vama želimo ugodno i mirno poslijepodne. Srećan pozdrav iz Đakova. Gospodin s vama. Bože, zaštito naša, blagoslovi svoj narod koji se u te uzda. Spasavaj ga, štiti i vodi, da slobodan od grijeha i siguran od neprijatelja ustraje u tvojoj ljubavi. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Ne taj šta, drugi šta. Onaj kojega mi je biskup Marin dao. Pa ono je simbolika šta.
Gospodin s vama. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.